Pa je, dobro da ste to pitali, evo baš smo jučer na skupštini Zagrebačkog holdinga dozvolili rebalans, izglasili rebalans za plan holdinga za ovu godinu, dodatnih 7,5 milijuna eura, što je procjena troškova sanacije odlagališta Jakuševac. To će, s obzirom na vještačenje koje traje od strane Općinskog suda u Zagrebu, će, mi vjerujemo da će pokazati određenu odgovornost i onda na temelju te odgovornosti prema privatnim subjektima se mislimo naplatiti, međutim moramo osigurati taj iznos da ga sada holding potroši kako bi se mogla sanacija napraviti. Dok ne dobijemo izvješće sa Općinskog suda o vještačenja, o uzroku odrona na Jakuševcu, ne možemo krenuti sa samom sanacijom. To očekujemo da bude vrlo skoro, tako da zato smo i osigurali ova sredstva od 7,5 milijuna eura. Tada kad krene sanacija, onda će se isto tako izvući automobili, budući da samim pomicanjem tih automobila moguće da dođe do novih pomicanja otpada i tako dalje, tako da u tom smislu ćemo pričekati uskoro da krenemo sa sanacijom.